nas na jednom posebnom mjestu u distriktu Ravne. Zašto je distrikt? Zbog toga što ima posebnu energiju. Nije ona nevesela, gradska, betonska, sa puno lošeg elektromagnetizma, već ona drugačija. Ovo mjesto živi svih 12 mjeseci i ljudi kada dođu, dođu sa osmijehom čim kroče u naš distrikt Ravne. Ovdje u srcu Bosne u Visokom. Josip nam je već postao, kako mi kažemo, inventar. Dakle, svaki dan je ovdje čovjek koji dočekuje hiljade i hiljade naših ljudi, naše dijaspore, dijaspore naših zemalja. A Đuro nam dolazi povremeno, prati naš progres iz prikrajka, širi pozitivnu energiju. Ova dvojica ljudi su zbilja legende ovih prostora. Kada razmišljamo o životu, šta je ono što ostaje? Ostaje kvalitet, ostaje posvećenost pozivu kojim se bave, ostaje jedno ljudsko dostojanstvo, a ja sam baš u prisustvu takve dvojice ljudi koji su ostavili itekakav pečat i svi oni koji govore naš jezik od Slovenije do Bugarske i šire, jako dobro znaju o čemu govori. Ali između njih također postoje posebno poštovanje. Pa svakako, pored mene sa lijeve strane, dakle, pored moga srca, koje je prilično ugroženo prethodnih godina, stoji možda čovjek koji i najbolje liječi to srce. Poznato je da je smijeh u stvari najbolji lijek za srce. Radi se o najdarovitijem, kad vam ja kažem, glumcu ovih prostora, najmaštovitije, naj. Bez obzira što na tom mjestu kidišu mnogi, ja ipak mislim da je on na vrhu i da ga dugo, dugo godina niko neće ugroziti, jer Branko Đurić je jednako Sarajevo, Sarajevo je jednako Branko Đurić i bez obzira gdje se nalazio, on ostaje nepopravljivi Sarajlija naš, a svih drugih isto tako. Ja mislim da pretjeruješ, Josipe, ali krasno je čuti to iz tvojih usta da govoriš nešto tako i hvala Svemiru za to da me uopće u istoj rečenici spominje s tobom. To je za mene velika čast. Ja sam učio od tebe, moj si idol, i učio sam od najboljih. Hvala ti za sve, hvala ti za inspiraciju. Nešto samo zbog čega je to, zato što sam ja mislio da me niko ne može ne smijeti, osim naravno prethodnika Čapljina i nekih drugih koji su to činili u mojoj mladosti. Međutim, ti si se pojavio i ja sam počeo da se smijem po prvi put gledajući nekoga koga poznajem i koji me ne može prevariti, ali me uvijek prevariš, mislim, jer si talentovan bez kraja. Hvala ti puno i hvala ti ako sam ti vratio barem djelić onoga što si ti meni dao. Ja sam ostvario svoje životne cilje. Hvala ti i dobro moj. Hvala ti. Hvala.